Dobar vam večer, poštovani. Započinje dnevnik iz kojega izdvajamo. Počelo je vrijeme priprave za Božić koje se naziva Došašće ili Advent. Katolički vjernici danas su u svojim domovima zapalili prvu svijeću na adventskom vijencu. Približno 3 milijuna i 800.000 birača danas je imalo pravo izjasniti se na referendumu žele li u Ustavu brak definirati kao zajednicu muškarca i žene. Promocijom romana Donjodravska obala Drage Hedla u prepunom foajeu osječkog KNK započelo obilježavanje Dana grada. Počelo je vrijeme priprave za Božić koje se naziva Došašće ili Adventa. Čine ga 4 nedjelje koje prethode blagdanu Božića i čuvaju spomen na 4 tisućljeća koliko je po Bibliji prošlo od stvaranja svijeta do Kristova dolaska. Svečanu misu u Osječkoj konkatedrali na prvu nedjelju Došašća služio je monsignor Adam Bernatović, konkatedralni župnik župe Svetih Petra i Pavla Apostola u Osijeku. Danas je početak nove liturgijske godine kada crkva obnavlja povijest Kristova spasenja, koja započinje pripremama za njegov dolazak koji se zovu Došašće. To su 4 nedjelje prije Božića u kojima crkva želi da se svi kršćani Kristu koji nam dolazi u susret pripreme i sami krenu u susret njemu. Taj susret će se dogoditi tek ukoliko i čovjek i Bog idu jedan drugome u susret. Bog nama dolazi i njegov dolazak nas ne smije iznenaditi. Za nas kršćane to znači mi se želimo pripremiti. Želimo, kako to danas divno kaže prorok Izaija, popeti se na goru Gospodnju i želimo se svi zajedno pokazati da ćemo se boriti protiv najvećih poteškoća ljudskog života, to su zlo i grijeh. Zbog toga prorok Izaija, koji je navijestio Kristov dolazak, govori da treba oružje pretvoriti u oruđe, odnosno u nešto korisno čovjeku. Dakle, makniti se od onoga čime nekome želimo zlo, nego da mu želimo dobro. Zato je došao Gospodin da bi promijenio čovjeka, da on ponovno bude zajedno sa svojim Bogom i da sa svojim Bogom zajedno i živi. I zato svaka kršćanska zajednica kroz 4 nedjelje adventa na misama zornicama želi vjernicima omogućiti približavanje Kristu. Moto našeg adventa jest s trojcom kraljeva do Isusa. Želimo mu ponijeti zlato, tamljan i smirno. Dakle, želimo ponijeti Kristu Gospodinu ono što mi imamo, što je za sve nas zlato, vrijednost našega života, što je za nas tamljan, što, čime bi mi željeli, da tako kažemo, dati zahvalnost Bogu i što je za nas smirna, dakle, mas kojom želimo nekome olakšati boli. Uz mise zornice, Došašće obilježavamo i darivanjem djece za Svetog Nikolu, sijenjem pšenice na Svetu Luciju i paljenjem svijeća na adventskom vijencu. Hrvatski je proračun od danas lakši za 48 milijuna kuna. Na prvom narodnom referendumu približno 3 milijuna i 800.000 birača moglo je na 6.700 glasačkih mjesta u zemlji i inozemstvu odgovoriti na pitanje o ustavnoj definiciji braka, odnosno jesu li za ili protiv da se u Ustav unese definicija braka kao životne zajednice žene i muškarca. Do 16 sati na birališta je izišlo približno 26% birača. Hrvatska je očito podijeljena. Te podjele, nezgodno je čak i reći na šta, ali je suština u tome da je podijeljena na konzervativce i, ajde, uzmimo uvjetno rečeno, ljude koji ipak su skloni demokraciji i nekim ljudskim vrijednostima. Ovaj je naš sugrađanin najbolje opisao što se ovih posljednjih mjeseci događalo u našoj zemlji. Bez suzdržavanja podijelio s nama i kako je glasovao. I izašao sam baš zato da ova opcija konzervativaca ne pobjedi. Podsjetimo, održavanje referenduma zatražila je inicijativa U ime obitelji nakon što je prikupila približno 750.000 potpisa. Upravo to nekima je bio dovoljan razlog da iziđu na birališta. Važno je pitanje, makar mislim da je to već zapravo detaljno određeno obiteljskim zakonom i zapravo inzistiranje na tome već samo po sebi ima svoju jednu negativnu stranu da se to uvede u Ustav, ali molim, kad je već tako, 700.000 ljudi je ipak veliki broj i naravno da to treba respektirati i onda je red da građani izađu i da se opredjele. Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja u Europi koja praktički nema nikakva ograničenja kada je u pitanju referendum. Koliko god građana danas izišlo, rezultat će biti pravovaljan, pa čak i da iziđe samo troje. Očekuje se da će se ovakva neuobičajena praksa promijeniti na sljedećim ustavnim promjenama. Ovo je inače treći referendum na koji Hrvati izlaze, ali prvi kojega su inicirali građani. Svaki je problem jako važan ako je problem.
Znate, ako ga tretiramo kao problem, onda je važan. A ako nije problem, onda nije bitan. Eto, ja mislim da dosta od mene. A glasovao sam za. Za. Zbog čega? Zbog mog svjetonazora i Bog kaže širite se, množite se i stvarajte nova pokoljenja. A ovi gajevi to dati jednom jedan otok, jedan drugi, pa ne krade šta hoće. Zašto ste izašli na referendum? Pa eto, da izađem da potrošim glasački listić. Pa ozbiljno, ne, bitno je izaći svaki puta na referendum, bez obzira o čem se radi, ali oko ovoga je tolika panika i tolika frka da to nije normalno. Toliko ima većih problema u životu o kojem bi se trebalo raspravljati, a ne ovo. Zbog čega sam izašla? Pa evo da ja potvrdim vrijednosti braka zajednica. Toliko. Ne smatrate da je ovo nevažno s obzirom na ostale probleme koje imamo u zemlji? Pa dobro, rekla bi da je malo i važno i nevažno, imamo važnijih tema i problema, ali i ovo je jedna od. Na kraju recimo kako je iz inicijative U ime obitelji sinoć stiglo priopćenje u kojem obavještavaju kako su uskratili akreditacije javnoj televiziji, pojedinim portalima i tiskanim medijima. Ovu su odluku oštro osudili i Hrvatsko vijeće za medije i Hrvatsko novinarsko društvo, rekavši kako je ova vrsta diskriminacije novinara dosad kod nas nezabilježena. Većina ostalih redakcija, poput Večernjeg lista, 24 sata, Nove TV, RTL, Televizije i Hine, odlučila je solidarizirati se s kolegama i bojkotirati inicijativu U ime obitelji. Oni su pak na svojim mrežnim stranicama objavili kako su iznenađeni odlukom hrvatskih medija da se solidariziraju. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić primio je američkog generala u mirovini Jacquesa Paula Kleina. Njegovo je ime upisano u hrvatsku povijest kao ime osobe koja je bitno utjecala na slobodu dijela Hrvatske, posebice u provedbi mirne reintegracije. Klein će prisustvovati i programu proslave Dana grada u sklopu koje će biti imenovan počasnim građaninom grada na Dravi. Rezultat sporazuma o mirnoj reintegraciji istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srijema u sastav Republike Hrvatske iz 1995. godine bio je osnivanje posebne prijelazne uprave UN-a u istočnoj Slavoniji. Na čelo uprave došao je američki general Jacques Paul Klein. Netko me sinoć pitao tko su bili ljudi koji su mi najviše pomogli da misija uspije. Prvi je naravno bio predsjednik Tuđman koji je želio da UN što prije napusti Hrvatsku. To je bilo moguće jedino kroz dobru suradnju s lokalnom vlasti. Drugo dvoje ljudi od povjerenja, rekao je Klein, bili su Vesna Škare Ožbolt i Ivan Vrkić. Gradonačelnik Vrkić tada je bio predstojnik Ureda privremene uprave za uspostavu hrvatske vlasti u istočnoj Slavoniji, Baranji i zapadnome Srijemu. Gospodina Vrkića osobno je predsjednik Tuđman delegirao da surađuje s nama kako bi bio siguran da će misija uspjeti. Cijela Hrvatska veliki je dužnik ljudima koje sam prethodno naveo, jer bez njih to ne bi bilo moguće. Meni je posebno zadovoljstvo da danas mogu pozdraviti u našem gradu generala američkog Jacquesa Paula Kleina, našeg provjerenog prijatelja iz vremena reintegracije, i u znak zahvalnosti što je učinio za Hrvatsku, za Hrvate, za Srbe, za hrvatske građane. Sa velikim zadovoljstvom povremeno se sjetimo njega i u znak zahvalnosti ga nagrađujemo, kao što i ovaj puta počasnim građaninom grada Osijeka. Prošlost ukazuje na to da je Klein Osijeku bio prijatelj u ratu. Ovaj susret znak je njegovog prijateljstva i u miru. Govorili smo o budućnosti, o mogućnosti uspostave suradnje s prijateljskim gradovima iz američke države Ohio. Očito je da su u ovome dijelu Hrvatske potrebna velika ulaganja. Ultimativno gospodarstvo ključ je i rješenje za sve, istaknuo je Klein i dodao je da je ljudima ovdje potrebno dati priliku da osiguraju bolju budućnost svojoj djeci, te da će on učiniti sve što u njegovoj moći da se to ostvari. Prijateljstvo koje zajednički širimo može biti na zadovoljstvo i našim građanima i našoj državi i prijateljskim odnosima između Amerike i Hrvatske. Klein je ovom prigodom komentirao Vrkićevu funkciju koja je znatno drugačija od one koju je obnašao kada ga je posljednji put vidio. Ovdje imate pravog heroja i vrlo je mudar izbor što ste ga izabrali za gradonačelnika, jer su vam takvi ljudi uistinu potrebni.
Počasni građanin grada Osijeka, Jacques-Paul Klein, prisustvovao je i polaganju vijenaca za sve poginule u Domovinskom ratu. Vijence su položili i svijeće upalili predstavnici grada, županije, vojske, policije i udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Obilježavajući dan grada, hvala gradonačelniku i svima onima koji su se danas okupili na kapelice Krunske utvrde. Svima onima koji su došli da se poklone žrtvi, jer ovdje su ispisana mnoga imena svih onih koji su svoje živote položili za ovu Hrvatsku i da ovaj grad uživa u onome što su oni željeli, a to je slobodna i nezavisna Hrvatska. Uvijek se sjetimo hrvatskih dragovoljaca i hrvatskih branitelja koji su dali svoj život za samostalnu, suverenu i neovisnu državu Hrvatsku, ali isto tako moramo se sjetiti i svih onih civilnih žrtava koje su poginule u gradu Osijeku i u našim gradovima samo iz tog razloga što su ostali u gradu, što su voljeli svoju domovinu i što su voljeli svoje gradove. Ovo je prilika da se sjetimo, dakle, onima kojima trebamo zahvaljivati, ali zazivati nadu i vjeru da ćemo ipak, ukoliko svi zajedno se okrenemo u budućnosti, stvoriti uvjete da se u našem gradu može živjeti bolje. U molitvama su se prisjetili i svih onih čija sudbina nije poznata ni nakon više od 20 godina od Domovinskog rata. Donjodravska obala naziv je knjige Drage Hedla predstavljena u svečanom foajeu Osječkog Hrvatskog narodnog kazališta. Ovo je ujedno bio prvi događaj u sklopu programa obilježavanja Dana grada. Svečani foaje Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku nije bio dovoljno velik da primi sve one koji su htjeli prisustvovati predstavljanju romana prvijenca Drage Hedla pod nazivom Donjodravska obala. Autor nam otkriva kako je riječ o autobiografskom romanu s dodacima fikcije. Na kraju krajeva knjizi povezujemo jednim blokom fotografije iz obiteljskog albuma koje na neki način pokazuju tu dodirnu nit biografsku sa onime što se u romanu događalo. Inače, roman je dakle priča o jednoj folkzotčarskoj njemačkoj obitelji u Osijeku sredinom prošloga stoljeća koja je spadala u ratne gubitnike i koja sigurno imala u to vrijeme onakav život kao što su ga željeli junaci te knjige, ali vidjet ćemo u knjizi, oni su ipak živjeli, ipak su se održali, ipak su uspjeli, mada na način koji bi možda svatko od nas želio izbjeći. Drago Hedl svima je poznat kao novinar i to britkog pera. Roman koji je napisao, mnogi su na promociji opisali nježnim. I promotorica Julijana Matanović složila se kako se u romanu uopće ne osjeti da je Hedl inače novinar. Govorila bi o Dragi Hedlu u kontekstu suvremene hrvatske književnosti zbog toga što mi se čini da je ova knjiga Donjogradska obala pokupila, ako mogu tako reći, ono najbolje što je napisano hrvatskoj književnosti 90. godina. Dakle, jedan diskurs Gorana Tribusona koji je vrlo duhovit, koji prati generacijske mitologeme i jednu nostalgiju Pavla Pavličića. Tako da imamo ovdje i ono što je Pavličićev šapudl i ono što su rani dani gore na Tribusima. U Donjodravskoj obali, kilometar i pol od kućnog broja 11 na kojem se radnja romana odvija, živio je i današnji osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Drago Hedl, moj prijatelj, uvijek me iznenađuje. Mislim da o njemu sve znam dok ga ne počnem čitati. Kad ga počnem čitati, onda shvatim da o njemu ništa ne znam. Napisao je sjajan roman o svima onima koji su obespravljeni, koji su nakon izgubljenog rata neprijatelji, bez obzira bilo kojih boja, dolazi iz jedne obitelji Volksdeutschera i preko te obitelji saznajemo kako je bilo onima koji su bili u Drugom svjetskom ratu poraženi. To je jedna priča teška, postratna, ali sjajno opisana. Hedl je roman već predstavio u Zagrebu, a nakon osječke promocije na redu je sajam knjiga u Puli. Svjetski dan borbe protiv AIDS-a tradicionalno se obilježava svake godine na 1. prosinca, a njegova je glavna svrha suzbijanje diskriminacije i stigmatizacije oboljelih te upozoravanje javnosti na rizike i opasnosti od HIV-a. Ove godine obilježava se na temu Getting to Zero, odnosno doći do nule. Svjetska kampanja pod tim nazivom, što znači nula novih infekcija, nula diskriminacije i nula smrtnih slučajeva povezanih s AIDS-om, počela je 2011. Pomisao na zarazu HIV-om zastrašujuća je iz nekoliko razloga. Bolest je trenutačno neizlječiva, brzo se širi i nema cjepiva protiv nje. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije za 2012. koje prenose svjetski mediji, 35 milijuna i 300 tisuća ljudi zaraženo je HIV-om, od kojih je 3,3 milijuna djece. Godine 2012. zabilježeno je 2,3 milijuna novih slučajeva zaraze, a 1,6 umrlo je od AIDS-a. 30. studenog 1991. izvršen je prvi napad hrvatske vojske na okupiranu Baranju. Samo desetak dana nakon pada Vukovara hrabri su branitelji neprijatelju pokazali da se Hrvatska ne misli predati.
Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomen obilježju Torjancima obilježeno je 22 godine od vojne akcije u kojoj su poginula 4 hrvatska branitelja. 30. studenog 1991. godine dogodila se prva oružana akcija u tada okupiranoj Baranji, to je bila akcija Torjanci. Na današnji dan se prisjećamo svih poginulih žrtava iz te akcije, ali općenito, znači svih civilnih žrtava iz Domovinskog rata. Ova se akcija odigrala u ranim jutarnjim satima 30. studenog 1991. godine. Kad je jedna grupa, jedna satnija hrvatskih domoljuba i boraca, kad je pokušala nešto napraviti dobro za ovu državu i agresoru pokazati da nismo mi, bez obzira na to koliko smo bili slabo naoružani, da nismo bez srca. Napad se odbio samo 10 dana nakon pada Vukovara i kod branitelja se potištenost pretvorila u inat. Svi smo bili dragovoljci kod nas. Znali smo točno šta je nedostatak oružja i tehnike. Nas je ponukao, naši su zapovjednici ocijenili da je ovo najslabija točka u Baranji i da tu imamo priliku ovu karalu ovdje u Torjancima da možemo osvojiti i s tim naoružanjem mi bi dobili par stotina boraca naoružanih. Međutim, ubrzo su naišli na izuzetno jak otpor. 40 nas smo uspjeli ući u naselje, probili smo liniju na Bentu i započeli opsadu karaule. Međutim, u tim borbama bilo je poginulih, nažalost, evo, danas im odajemo počast. Obilježavanje stradavanja četvorice branitelja organizirale su Udruga branitelja Petlovac i općina Petlovac. Ovaj događaj je od velikog značenja za sve stanovnike općine Petlovac, ali i šire, kako bi se prisjetili poginuli branitelja i odali im počast za svoju žrtvu i koju su dali za oslobođenje Baranje. I uistinu, ovi se ljudi ne smiju nikada zaboraviti, jer su u najtežim danima hrvatske novodobne povijesti hrabro dali svoje živote kako bi svima nama omogućili slobodu. Dolazak hladnijih mjeseci u slavonsko-baranjskim krajevima označava i početak kolinja. Riječ je o tradiciji koja teško da će s ovih naših prostora skoro iščeznuti, ali pritom valja biti oprezan i pridržavati se svih zakonskih odredbi kada je u pitanju ispitivanje mesa. Iako protekle godine u veterinarskoj stanici Beli Manastir nije zabilježen ni jedan slučaj trihinele, kontrola se ne smije zanemariti. Od oko 5000 svih pregleda na trihinelu izvršenih u Belomanastirskoj veterinarskoj stanici u protekloj godini, gotovo 50% njih izvršeno je u vrijeme kolinja. Pokazatelji ove godine tradiciji ne idu na ruku, jer pregleda je znatno manje. Taj trend nije uvezan s time što ljudi ne nose meso na pregled. Ljudi i dalje donose meso na pregled, prvenstveno je bitno zdravlje ljudi, ali je trend smanjenog broja svinja. Jer moram uzeti u obzir da prošlogodišnja godina bila sušna, nije bilo kukuruza i smanjio je čovjek, znači ljudi su smanjili privatno klanje i uzgoj svinja. Gotovo 30% manje pregleda ogledalo je teškog stanja u hrvatskom stočarstvu, jer pregled je zakonska obveza i nepoštivanje povlači za sobom kaznenu odgovornost. 2011. na trihinelu su bila pozitivna dva uzorka, protekle godine niti jedan, ali... Dovoljna je jedna svinja da je zaražena i da promakne, ona može izazvati velike poteškoće. Veliko značenje igra deratizacija koja je učestvovala po lokalnim samoupravama, također i sami ljudi smanjuju broj tih štakora koji su vektori, prenosnici. Iako Belomanastirski laboratorij zadovoljava najviše svjetske standarde, uvijek postoji mogućnost da tijekom pregleda ličinka trihinele ne bude otkrivena, ali bez posljedica za ljudsko zdravlje. Smatra se da se i ne otkrije ličinka u ovom procesu, da ona nije opasna za ljudsko zdravlje. Jer je potreban određeni broj ličinki da izazivaju te zdravstvene probleme što smo spomenuli. Tvrdnja postoji, da li je to točno, da određeni broj ljudi u Podunavlju imaju u sebi ličinku trihinele i s time žive, ali to je tako mala invazija da im ne stvara probleme. Trihinela nije zarazna bolest, ne može se prenijeti zrakom ili slinom, već isključivo konzumiranjem zaraženog mesa i zato je ključno da svijest o važnosti pregleda bude na visokom nivou, jer kada se jednom zarazite, trihinela se pokazuje kao... opaka bolest. Jer ko jednom se zarazi od trihinele, on više nikada nije zdrav vezano za to.
može imati veće ili manje poteškoće. Ličinka se učahuri i nalazi se u organizmu. Znači, ne postoji pravi način za liječenje trihinelu? Ne. Prevencija je pregled mesa, a liječenje ne. Postoji za liječenje. Kažem, neki će ljudi imati manje, neke veće poteškoće. Visoka temperatura, otekline, bolovi i oštećenje srčanog mišića u konačnici mogu dovesti do paralize ili čak smrti. Polusatna termička obrada mesa na temperaturi od 70 stupnjeva ubija trihinelu. No želite li se kockati s vlastitim zdravljem? Rukometaši hrvatskog doprvaka Nexa nisu uspjeli proći španjolskog velikana Ademar Leon u trećem kolu Europskog kupa EHF-a, iako su na gostujući uzrat otišli s našičkom prednošću 34-29, dakle s 5 pogodaka razlike. Našičani su oba susreta bili bolji, ali su ih u Španjolskoj brutalno zaustavili norveški suci Hansen i Petersen, koji su izravno izrežirali pobjedu Ademar Leona od 33-28, dakle također s 5 pogodaka razlike. Španjolci su ipak prošli dalje zbog pogotka više postignutog u gostima. Leonu je suđeno 8, a Nexeu samo 3 sedmerca. Domaći su dobili samo 4, a gosti čak 12 minuta isključenja uz 3 bezrazložno poništena pogotka. Ogorčeni Našičani najavili su i službenu žalbu EHF-u. U unutrašnjosti zemlje ujutro će mjestimice biti magle ili sumaglice. Danju će posvuda biti djelomice do pretežno sunčano. U kopnenim će predjelima puhati slab, ponegdje i umjeren, sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od minus 2 do 1 stupnja u plusu, dok će se u najtoplijem dijelu dana mjeriti između 0 i 6 Celzijevih stupnjeva. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.